Dobrodošli, a još ugodnije odite ili kad budete odlazili, odite kućama punog srca, a izlagačima, evo, želim da osjete dobrodošlicu u Grubišnom polju i nadam se da nismo imali propusta u organizaciji. Hvala vam lijepo. Kad govorimo o ovom sajmu, on ima dugu tradiciju. Danas je Grubišno polje središte. Kada govorimo o našoj županiji, onoga što možemo predstaviti. Ne samo sira, jer ovo je naravno sajam sira, i pogledat ćemo i vidjet ćemo šta naši sirari, a naš kraj je tradicionalno siratski i grubišno-poljski, imaju za reći, nego i sve ono što je vezano uz kulturnu, turističku, ali i svaku drugu promociju našeg kraja. Ovaj sajam svake godine polako napreduje, dobio je međunarodni karakter, to je rekao gospodin gradonačelnik, i to pokazuje ustrajnost u organizaciji. Prije 10 godina bili smo kod gradonačelnika, zajedno smo rekli idemo u sajam, idemo napraviti nešto što će obilježiti ovaj kraj. Drago mi je da je to opstalo, napredovalo i da će se razvijati i dalje. Pa sajam je u biti prvenstveno gospodarski sajam sa naglaskom na izložbu sira, zato se i zove gospodarski sajam, sajam sira. Naravno, osim sirara, svih ovih vrsta sireva, kravljih, ovčjih, kozjih, okuplja i sve ono što je vezano zapravo uz ovu djelatnost, a to su zapravo razne udruge. Tu imamo čitav niz ekoloških proizvođača od meda, voćnih vina, rakija, i onaj cijeli spektar koji ide uz poljoprivredu. Naravno da tu izlažu danas i razne udruge, od humanitarnih, od strukturnih, od lovaca, uzornih seoskih žena, od nacionalnih manjina, preko gospodarstvenika koji djeluju u našem gradu i nešto šire. Ja bih rekao ovo jedan sveobuhvatni gospodarski sajam sa naglaskom na izložbu sira, s obzirom da evo na području našeg grada i sjedište je najveće mljekarske industrije Zdenke. Ona možda danas to i nije najveća, ali za naš grad je sigurno najvažnija. Možemo se pohvaliti da smo zadržali broj izlagača na istoj razini, to je 126 iz cijele Hrvatske. Izlagači su nam od Vukovara, Osijeka, preko Hrvatskog Zagorja, Like, Dalmacije, Gorskog Kotara, evo pokrivena je zapravo cijela Hrvatska, a samim i ulaskom u Europsku uniju, i sirarima iz susjedne Mađarske je olakšan u biti transport sira, tako da evo imamo i izlagača iz Mađarske, pa s te strane možemo reći da je sajam međunarodni. Sigurno je da je svih dosadašnjih godina, a sudeći i prema evo današnjoj posjećenosti, preko 1000 ljudi će posjetiti naš sajam u ova dva dana. Za naš grad koji ima 6500 stanovnika, sigurno je da je to značajno, da je zapravo mi gledamo na sajam i kao gospodarsku manifestaciju, ali isto tako i kao dobru turističku manifestaciju. Jer svi oni koji dođu ovdje u Grubišno polje, uvjerit ćete se u srdačnost naših ljudi, uvjerit će se u biti u našu ponudu i sigurno je da po ovoj ili po onoj osnovi će nas sigurno u budućnosti posjetiti. Ako nas i ne posjete, ostati će im zapisano negdje u uhu da su bili u Grubišnom polju, i nama je taj dio zapravo važan. Jer jednostavno, taj dio kontakata, ako gledamo i strukturu tih posjetitelja, jedan dio je iz naše bliže okolice, ali sigurno je da jedan taj popratni dio, s obzirom su izlagači iz cijele Hrvatske, je i zapravo njihovih kolega, prijatelja koji će doći, a s druge strane oni će i ponijeti priču o našem gradu u svoja mjesta kad se vrate. Sajam kao sajam bez financijske pomoći grada ne bi mogao opstati. Proračun sajma, svi troškovi koji su vezani su
preko 200.000 kuna. Naravno da u biti i taj iznos bi bio preveliki trošak za naš grad, ali zato su se u sam uključile znači i Bjelovarsko-bilogorska županija i Bjelovarski sajam, ali tu su i komore gospodarska i obrtnička, turistička zajednica, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo regionalnog razvoja. Tako da u cijeloj priči polovica ili nešto manje između četvrtine i polovice otpada direktno na grad Grubišno Polje, a ostalo pokriju zapravo sponzori, odnosno pokrovitelji sajma. Tako da u biti, gledajte, kad se gleda taj iznos, znači ovoga ovisno, znači da li ćemo sad do kraja proći na natječajima između 50 i 100.000 kuna koje izdvaja grad Grubišno Polje, za ovakvu manifestaciju je puno i malo. Ali treba napomenuti da zapravo za izlagače, znači prostor na sajmu je besplatan. Znači tako da ovoga oni ne plaćaju osim dio onog troška kojeg imaju za svoj dolazak i za, ne znam, smještaj u našem gradu, s obzirom da sajam traje 2 dana, ovoga znači njih prostor na sajmu ne košta ništa. S druge strane, ovoga valja napomenuti da su se u organizaciju sajma uključile i znači udruge i vijeća nacionalnih manjina koje djeluju u našem gradu, znači to je vijeće mađarske, češke i srpske nacionalne manjine i zapravo sutra ćemo imati priliku, znači ne samo mi nego svi posjetitelji sajma ovoga kušati znači delicije iz njihove kuhinje. Tako da u biti evo to je još jedan dio gdje je jedna zanimljivost i posebnost, znači da posjetitelji sajma će biti ovoga u mogućnosti kušati proizvode znači ovoga kuhinje nacionalnih manjina koje djeluju na području grada. Znači sve u svemu jedna manifestacija koja obogaćuje turističku ponudu našeg grada, a jasno u gospodarskom smislu promocija grada i gospodarstva. Mi znamo da nama je temelj stočarstvo, samim time i proizvodnja sira i to nam je važno. Ono što možda nije do sad bilo toliko istaknuto, mi smo jedni od najvećih proizvođača ovaca, odnosno ovčjeg mlijeka u Republici Hrvatskoj. Mi imamo dio, znači, ovčara i udrugu Pramenka koja djeluje u našem gradu, koja okuplja u biti ovčare koji imaju 1000 do 2 u biti komada ovaca. I zapravo i predavanja koja se dešavaju u sklopu sajma su vezana znači na tu temu, znači i na ovčji sir. Tako da vjerujem da i njima pomažemo u njihovom plasmanu, a kroz ključna predavanja im pomažemo da budu još bolji i uspješniji u svojoj proizvodnji. Sir od kravljega mlijeka, znači to je sir od kuhanog mlijeka, dodajući začinsko bilje, dimljenje, radimo svježi sir, vrhnje, škripavac, kajmak, znači sve po narudžbi što se može napraviti. Evo, dali smo ponovo sir na ocjenjivanje, baš danas se zato tu i nalazimo, da vidimo kakvi će biti rezultati, da li će biti nešto bolje i tako, ima i zlata i srebra. Sve zavisi kakvoj situaciji se čovjek nalazi kad počne se baviti proizvodnjom sira. Mi smo najprije bili mljekari, znači kad je počela situacija sa mlijekom kakva je, prešli smo na proizvodnju sira s tim da bi poboljšali naše financijska sredstva, da bi mogli se riješiti kredita i toga svega. Sad od sira se može, ako čovjek nema velike ove druge, sad sam rekao financijske izdatke, znači normalno da bi jedna 4-člana familija živjela normalno, može se živjeti dosta dobro. Dnevno sada momentalno proizvodimo negdje od 350-400 litara mlijeka, to sve preradimo. Pa ako ide 10 litara mlijeka za kilu sira kuhanoga, znači to vam je 40 kila sira koji je 400 litara mlijeka. Mi imamo u smještaju korisnike sa intelektualnim poteškoćama i to zapravo promoviramo njihove radove na štandu, što oni rade u dnevnom centru i u svoje slobodno vrijeme. U Grubišnom Polju ih imamo 23. Ono što se radi u svakoj obitelji, oni to rade, znači od kućanskih poslova, od pripremanja obroka, odlaska u šetnju, odlaska u dnevni centar. Uključuju su radne aktivnosti u plasteniku jer imamo i plastenik u
u Grubišnom polju. Nalazite se na štandu lovačkog društva Bilogora, lovna jedinica Srndač, Veliki Mali Zdenci. Cilj je u biti druženja, znači gosti koji su većinom lovci, a i svi ostali da pokažemo blagodati koje su lovci odstrelili. Znači, ipak je ona lovačka da se pohvalimo sa trofejama i sa onime s čime gospodarimo i što dobivamo kao plod gospodarenja i uzgoja u lovnim jedinicama. Imamo 16 krava, ali svega skupa sa bikovima i rasplodnim materijalom oko 50 komada. Rad bez prestanka, od jutra do mraka. Ima dana kad su i noći kratke, ne stigne se sve. Ali ipak ima i dana kad se nađe vremena i uspije se uživati. Ipak je čišći zrak i priroda i za djecu i sve. Nije se ništa promijenilo, život ide dalje, poslovi se rade, ne bi bila uzorna da ne radim. Netko mi kaže, a ti si u Svinjcu, naravno, radi toga što sam u tovilištu i bavim se svinjama, sam dobila prestižnu titulu najuzornije hrvatske seoske žene. Obaveze koje me čekaju, još ćemo vidjeti šta je, nisam još detaljno upoznata sa time, ali lijepo mi i drago mi je da je netko priznao moj rad i da cijeni moj rad. Na sajmu se prezentiramo kao udruga seoskih žena Bjelovarsko-bilogorske županije. Na našem malom, ali skromnom štandu smo uspjeli prikazati, ja mislim, proizvode koje žene rade od slastica, slanih jela, kruha i tako. Srednja gospodarska škola, predstavljamo mljekarski praktikum te škole. Znači, proizvodimo mliječne proizvode, odnosno jedno poljoprivredno gospodarstvo koje ima nekoliko praktikuma, između ostaloga i taj mljekarski praktikum gdje mi proizvodimo znači mljekarske proizvode, a učenici obavljaju znači tu praktičnu nastavu i stručnu praksu. Tradicijski kulturni centar Bjelovar osnovan je 2009. godine. U Bjelovaru radimo u Masarikovoj 8. Prvenstveno nam je cilj na očuvanju tradicije, starih običaja, starih zanata i tako. U tradicijskom kulturnom centru vrlo aktivno radi tamburaška sekcija. Kamlički bijeli sir osvojio je zlatnu medalju. Kamlička proizvodi d.o.o. Čestitke. Zlatnu medalju dobio je lenjen sir, kuhani sir s dodatkom vlasca, rožmarina, kopra, bosiljka i ljute paprike. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Stojan Priljeva iz Gline. Čestitke i vama. Zlatnu medalju za sir sa sjeckanim orasima dobio je gospodin Ružić Branko iz Baranje. Pozivamo gospodina Ružića Branka da dođe po zlatnu medalju, ne dobio 2. Dakle, za sir sa sjeckanim orasima i za dimljeni sir.
Čestitke gospodine Ružić. Zlatnu medalju dobio je polutvrdi kuhani kravlji sir OPG-a Galović iz Bjelovara. Zlatnu medalju za ABC svježi krem sir dobila je tvornica mliječnih proizvoda BLDD iz Beloga Manastira. Sa 20 bodova šampion za ljutu prvicu dobio je OPG gospođe Ankice Mađerić iz Peščanika. Čestitamo!